Poštovane gledateljice i gledatelji, gledate emisiju Vidljivi tragovi. Ako ne možeš nahraniti stotinu ljudi, nahrani samo jednoga čovjeka. Riječi su ovo naše misionarke majke Terezije koje nadahnjuju naše misionare koji su osjetili posebno zvanje navješćivati vjeru u daleke krajeve onima koji Boga nisu upoznali. Jedna od njih je Ljilja Lončar, osnivačica udruge Zdenac. Lijep vam pozdrav i dobro nam došli. Hvala lijepa i pozdrav svima koji nas gledaju. Proteklih dana udruga Zdenac, Zdenac Milosrđa, proslavila je 20. rođendan. Kako ste došli na ideju osnovati udrugu, koje su joj zadaće i ciljevi? Pa ideju ja pripisujem nadahnuću od ozgo. Za vrijeme mog boravka i mog misionarskog života u Ekvadoru, skupa u zajednici službenica Milosrđa, živjeli smo i radili smo sa stanovništvom najsiromašnijim u predjelima Andi. Puno smo radili, išli po tim planinama, vidjeli njihov način življenja, vidjeli poteškoće s kojima se. I meni je uvijek bilo, imala sam i snažan poticaj uvijek što više, što više. Tako da smo tamo organizirali, puno puta na moju inicijativu, laičke grupe koje smo pripremali i hodali u različita mjesta Ekvadora, tamo gdje nije bilo puteva, nije bilo struje, čak ljudi nisu bili niti upisani u matične knjige. Dakle, nikakvih osnovnih ljudskih uvjeta nije bilo. I kroz to u meni je rasla uvijek želja da upravo tim ljudima, u tim krajevima, donesemo bolji način življenja, bolje uvjete, ali nadasve da upoznaju Isusa. Jer tu počima sve. Svaki bolji život započima upoznavanjem Isusa, njegove riječi, Biblije i molitva. U meni se javljao glas i u određenom vremenu taj glas koji postane tako jak i neodoljiv, kaže mi sad čini ovo, sad ostavi ovo, makni se odatle. Ja, naravno da ja ne uzimam zdravo za gotovo to, nego kroz molitvu, kroz osluškivanje. Ako taj glas ustraje i više godina u nekim ozbiljnim životnim odlukama gdje se zahtijeva i promjena mjesta i radikalni zaokreti, tako da sam kroz nekoliko godina imala tu prisutnost i vodstvo i taj unutarnji taj glas koji me vodio za osnovati nešto veće, da Bog od mene traži. Uvijek sam znala da me Bog priprema za nešto jače, veće, radikalnije. I 2000. godine, jubilarna godina, to se iskristaliziralo kroz jedan tekst biblijski, a to je Samarijanka i Isus na Jakovljevu Zdencu. Tu je taj zastor pao i kroz isto tako potvrdu i mojih susestara i poglavara potvrdilo se osnivanje Zdenca, povratak u Hrvatsku i osnivanje jedne, na početku je bila ideja jedne miješane zajednice od sestara i laika koji će nastaviti karizmu Svete Marije Krucifikse sa misijskim predznakom. Jeli? I to je u početku bilo i pošlo u Hrvatskoj, u Splitu. Međutim, poslije jednostavno nije se moglo nastaviti s obzirom da u samostanu se živi jedan duhovni program i već postoji jedan raspored dana i jednostavno nije moguće umnažati sate i dane da bi se moglo jedno i drugo, tako da je ostala samo laička grupa sa misijskim pozivom i misijskim poslanjem. Uh-huh. I ovdje u Hrvatskoj i prema vani. Uh-huh. Jesu to posebni zadaci, ciljevi? Uvijek su ciljevi, ja bih rekla svrha, smisao, cilj je isti. Slava Božja, spasenje duša i vlastito posvećenje. I to smo kopirali od Svete Marije Krucifikse.
i to slijedimo. Međutim, konkretni ciljevi, konkretne zadaće su drugačije. Jel? Dok samostanski život se organizira unutar nekog dijela, u okviru zajednice i duhovnost u okviru jednog mjesta, jedne kuće, ovaj naš program duhovno evangelizacijski je više na terenu. Spomenuli ste Ekvador. Kad ste prvi put otišli u misije? Kad se u vama rodila ta želja? Otišla sam 1989. godine u 6. mjesecu za svetog Petra i Pavla. Rodila mi se želja, pa isto tako na jednom duhovnim vježbama u Splitu, u stvari jedan unutarnji nemir koji me pripremao za nešto što nisam znala što će doći. I kad sam se vratila u Zagreb, našla sam pismo od sestre Lenke Čović gdje me poziva u misije. Do tada ja nisam razmišljala o misijama. I to mi je bio znak i potvrda da to unutarnje koje me vodilo je dobilo odgovor kroz to pismo. Nakon toga, normalno, opet molitva, savjetovanje sa duhovnikom, sa poglavarima, to opet išlo ono vrijeme razlučivanja, je li to moje, da mi se moj ego ne bi tu prikrao, htio nešto što mi odgovara, bila sam svjesna da čak sam i odgovorila na to pismo, da ja baš nemam kvalitete ni kao osoba, ni znanje. Nisam ni medicinska sestra, nisam ni učiteljica, mislim, šta ću ja tamo raditi, jel? Međutim, ipak sam otišla. Otišla sam i imala sam šta raditi, jel? Kad Bog vodi, onda to pokaže se koja je svrha i koji su njegovi puti. Po čemu se razlikuje SDNAC od drugih humanitarnih udruga? Pa po duhovnosti. Redovito kad razgovaramo o misijama, o pomaganju djece, posebno u Africi, mi smo u Južnoj Americi, što druge humanitarne udruge, barem ne znam da su iz Hrvatske u Južnoj Americi, redovito je to pomaganje u školovanju druge humanitarne ili u hrani ili u odjeći ili materijalno pomaganje. SDNAC prvenstveno pomaže duhovno, ali kroz materijalna djela milosrđa. Znači, rad nam se sastoji u činjenju duhovnih i tjelesnih djela milosrđa. Počevši od tjelesnih, gladna na hrani, žedna na poji, gola obuci i onda se proteže to neuka pouči i isprepleće se sa duhovnim i sa tjelesnim. Ali je i naš stil dnevnog rasporeda molitve. Sve aktivnosti, počevši od početka dana do kraja, prožete su molitvom. Molitvom crkve, liturgijskom molitvom, časoslova, svetom misom gdje se može i kad se može, jeli, neki članovi svaki dan idu, razmatranjem Božje riječi, svetom krunicom, znači počima se praktički dan sa molitvom, na podne se pravi jedna pauza gdje neke dane, dva dana u tjednu, se razmatra Božja riječ toga dana, a tri dana se moli Gospina krunica ili krunica milosrđa. To je euharistijsko klanjanje. Dakle, u velikoj mjeri smo prenijeli duhovnost Svete Marije Krucifikse. Ja. Samo smo dali još veći naglasak Božjoj riječi, upoznavanju Biblije i stavili u centar Isus učitelj. Jer naša misija je slijediti Isusa iz Nazareta, naglašavajući njegovo čovještvo. Na koji način? Upoznavajući ga, imitirajući ga.
nemojmo od njega raditi filozofiju, ni teologiju. Mi smo, ono, šta je radio? Radimo to. Šta je govorio? Govorimo tako. Naše oči stalno su uprte u njega. I uvijek najzanimljiv, uvijek je, to je čovjek srca. Izdenčani trebaju biti ljudi srca. I zato se zovemo misionari milosrđa. Naglašavate Isusovo čovještvo, ali ne zapostavljate ni Božstvo. Recite mi, jeste li sada u ovome i kazali koja je karizma u biti Zdenca? Jes. Dobro. Koje su aktivnosti udruge? Neke ste već spomenuli. Pa prvenstveno odgoj. U tom odgoju, posebno odgoj djece i mladih, ali ima jedna komponenta. A to je povezivanje sa osobama treće dobi. Znači, povezati u praksi odgoj, povezati prvu dob sa trećom dobi kroz aktivnosti. U misijama to radimo kroz nošenje hrane osobama koje su osamljene, koje su same, koje su stare, koje su nemoćne. Znači, volonteri skupa sa djecom, sa mladima, svakodnevno nose obrok osobama koje žive, koje su potrebne starim osobama, koje su potrebne pomoći ili bolesnima. I tu je molitva, druženje sa njima. One osobe koje mogu doći u naše centre, dolaze i jedu skupa sa djecom. Pričaju im, rade neke stvari, njihove kuće se drže, uređuju u svrhu da se ta empatija, suosjećanje i isto tako da je od starijih osoba prijeđu ta mudrost života na mlade. Tako da ih učimo, to mi zovemo odgoj u solidarnosti i za solidarnost, naš program. I to nam je glavni program i u Hrvatskoj i vani. Uh-huh. A koliko imate volontera, članova Zdenca? Imamo volontera 50-ak u Hrvatskoj. Članova samo 7. Zašto? Zato što je članstvo nešto što jezgra. A za biti član treba biti jako prokušan i zavrijediti biti član. Volonterstvo možemo se pohvaliti sa dugogodišnjim volonterima, po 15 godina, neki su po 20 godina. Dobro, ti su i članovi, ali ima i onih koji nisu, radi iz različitih razloga, posebno obiteljske obaveze i tako, pa se ne mogu više posvetiti. Vani, u Venezueli, recimo, imamo oko 30 stalnih volontera. To su više zaposlenici nego volonteri. Nisu u radnom odnosu u Venezueli, ali svaki dan provode 8 sati u Zdencu. Neki čak i žive u našoj glavnoj kući, kući milosrđa, gdje nam je i kuća duhovnosti i gdje je administracija. Jeli? Tako da jedna od njih, koja je i tamo najglavnija bila, sada je u Hrvatskoj. Uči hrvatski jezik i uči sve ono što se radi ovdje u Zdencu, kako bi prenijela tamo i po istom principu radila, se razvijao Zdenac. Jer cilj je da svaki Zdenac u svakoj državi bude samostalan, održiv, ali da svi zajedno budu povezani i da to bude pokret. Jest pokret misionara milosti. Hrvatski misionari i misionarke djeluju u Africi, Latinskoj Americi, Aziji, Oceani i misijskim područjima Europe. Osim u domovini, gdje sve Zdenac djeluje, rekli ste Venezuela? Da. Venezuela, Kuba i Tanzanija samostalno. U suradnji sa našim misionarkama Nigerija, tamo su ove sestre, Marijine sestre, tamo pomažemo jednu grupu djece kroz kumstva, već dugo godina. Nisu Marijine sestre, ne Karmeličanke. I Uganda, Ćeri Božje ljubavi, isto sa njima skupa radimo, u stvari opet kroz kumstva, pomažemo njihov projekt. Radimo u Ekvadoru,
i to na 4 mjesta u Ekvadoru, skupa sa sestrama službenicama Milosrđa, sa Indijancima, pokrivaju dvije škole indijanske. Naš projekt u stvari pokriva te dvije škole sa kumstvima, potpora, materijalna, financijska potpora koja ide za potrebe školskog pribora, uniforme, hrane, potpora obiteljima. I na 3 mjesta sestra Lenka u Ekvadoru, kod nje imamo 100 djece, u Paloquemadu, to je ta misija gdje sam ja bila 13 godina, isto tako 100 djece. Pomoću kumstva školovali ste više od 10.000 djece. Da, točno. Kroz ovih 15 godina, jer nije od početka bilo zdena znanja, to se zove zdena znanja, pa smo nazvali kumstvima jer je to lakše zapamtiti bliže ljudima. Da, više od 10.000 djece. Kako to funkcionira? Na način da se osigura djeci ono što je za školu, prvenstveno za školu potrebno, ali uz to i hrana, i odjeća, i briga, skrb. Ta ista djeca koja su na našim samostalnim misijama imaju cijeli program gdje dolaze svakodnevno u naše centre i imaju potporu učenju, instrukcije, imaju rad, sport. U stvari, cilj je pomoći im kroz ove rekreativne aktivnosti otkriti svoje talente i to nekako unaprijediti, razviti. Tu ima igra šaha, različite su aktivnosti, ali tu se radi i o jednoj disciplini. Jer glavni problem i ako ćemo poteškoća, odnosno uzrok siromaštva, jest nered. Osobni nered, obiteljski nered, društveni nered, državni nered. Znači, jedna od vrijednosti, to glavnih vrijednosti, temeljnih, jest uvođenje reda i odgoj savjesti kroz 10 Božjih zapovjedi. Svakodnevno učenje sa njima, tog osvješćavanje i stvaranje navika, dobrih navika, od onih najobičnijih higijenskih, pa doći na vrijeme, pa komunikacija, da bude komunikacija, mi to zovemo jezik ljubavi, tako je u odgoju solidarnosti, da se govori sa poštovanjem, poštovanje. Tako da radimo puno na tome. A to se radi svaki dan, od ponedjeljka do subote. Jedino nedjelja je slobodna. I to po 8 sati u svakom našem centru. Pa čini se zgodno to preko kumstava, nekako obitelj ako odluči školova, tako jedno dijete, je li ima kontakt s tim djetetom, zna konkretno gdje odlaze novci, koliko je potrebno, na primjer, izdvojiti da bi se jedno takvo dijete školovalo u godini dana? Imamo različitih programa. Imamo djecu iz osnovne škole, za njih je potrebno 150 eura. Godišnje. Imamo srednjoškolce. Za njih je 500 eura godišnje i imamo studente, za njih je 1000 eura godišnje. Ima nekih koji se opredijele za studente i ima studenata u programu. Ima dosta srednjoškolaca, isto tako, a najviše je osnovaca. Jer ljudima je to najlakše i platiti. I hvala Bogu, kumovi dobivaju sliku, povratnu informaciju i barem jednom godišnje dobivaju kako dijete napreduje, novu sliku da vidi kako je li se promijenilo, kako izgleda. Čak je negdje, sad kad sam bila u Africi u 11. i 12. mjesecu, onda sam snimila kratke video za kumove srednjoškolki
koji imamo u internatu, jeli, u đačkom domu ženskom. A sada se gradi novi đački dom za dečke, 50 dečki. To gradi jedan dobročinitelj iz Splita. Skoro je završen, jedna faza. Slijedi druga faza. Nadam se da će dragi Bog providiti nekoga još da se zauzme za vodu i izgradnju vode, kuhinje i dvorane, odnosno blagovaonice koja je i učionica će isto biti. Sad to čekamo. Čekamo iznenađenje Božje, providnost da se netko javi. Gdje će biti najsiromašniji đaci koji od njih skoro svi nemaju barem jednog roditelja, a neki i oba roditelja. Dakle, želimo ih zašto? Zato kad su djeca na jednom mjestu, odnosno to bi bilo za srednjoškolce, onda je lako uvesti sustav gdje se mijenjaju navike. Jer nismo puno postigli ako smo ih samo školovali. A ostale su nered životni, ostao isti. Treba promijeniti uvjete, a onda primjenjajući uvjete uvoditi red. U biti naučiti ih kako će oni sami u biti funkcionirati u budućnosti, da. Raditi. Formirati, educirati. Zato zovemo to cjeloviti odgoj. Ne samo škola da informaciju, ali formaciju da obitelj. A gdje nema obitelji, onda treba ova duhovna obitelj zauzeti se do te mjere da da ono što nema njihova biološka obitelj. Jesu li gladni? U Africi nisu ni siti. Ali nije to neka glad sada da umru u Tanzaniji, tamo gdje smo mi. To je više jedna kultura gdje nema obitelji, nema odgoja i nema dobrih navika. I nema obitelji. To je siromašno. Puno ima siročadi, jako puno. Dok u Venecueli, u Kubi, je prava pravcata glad. Tamo zaista obolijevaju od posljedica gladi i umiru od gladi. I to se sve kamuflira. Bolesti. Režim ne dozvoljava da to ide van. Zaklada Učim živjeti s Bogom, kakvu vezu ima sa Zdencem? Zdenac je osnova. Zdenac je osnovao zakladu Učim živjeti s Bogom. I taj naslov govori šta će zaklada raditi i zašto je zaklada osnovana. A to je taj odgoj u solidarnosti. Da od malih nogu da se učimo ih svojim i primjerom i svime što se radi. Kako živjeti s Bogom? Kako hodati s Bogom? Kako se srcem povezivati s Bogom? Kako slušati glas savjesti? To je ta formacija, odgoj savjesti, jeli, po 10 zapovjedi. Kako promatrati prirodu? Recimo, u tome imamo vježbu osluškivati u šutnji djecu. Zanimljivo je to. I djeca to rade. Predškolci rade. Osnovci rade. Ajmo sada 5 minuta slušati zvukove u prirodi, u šumi. Ajmo sad promatrati i poslije to dijele. I onda molitva zahvali za ovo. To su biseri kad djeca počnu stvaranje te navike, potrebe da osjećati Boga kroz ono što gledamo, što slušamo, onda kroz osobe, kroz sebe, kroz puls, staviti prst na svoj puls. I to sve sa tom svješću da je svet Božji dar. I buditi osjećaj zahvalnosti i zahvaljivati. To mi zovemo molitva srca. I to promičemo kao glavnu molitvu. I poslije od toga onda dolaze sakramenti. Jel? Vodi se prema, ali prvo je iskustvo. U tim malim stvarima na način da je
Bog u svemu prisutan i da je Otac koji sve dariva. Ali to trebamo zamijetiti kao nešto lijepo, kao nešto što je za nas. A to je odgajati i da budu sretni. I biti sretan je biti svet. Napredovati na putu svetosti. Ako kažem napredovati na putu sreće, svi će pljeskati. Ako kažem napredovati na putu svetosti, svi odmah misle, a to je neki fanatizam nakrivljene glave. Ne. Biti sretan je biti svet. I živjeti tu izabranost i poziv. I to je ljepota i smisao života. Kakve su perspektive Zdenca u Hrvatskoj? Pa napredovati upravo preko te zaklade. Sad gradimo dječji vrtić. Rasadnik svetaca i mistika, to je vizija. Ovim putem da sve što promatraju, učiti i promatrati s Bogom, kao Božji dar. I to je perspektiva i u Hrvatskoj i vani. Od malih nogu stvarati empatiju prema svemu, posebno prema nemoćnima, prema osobama starije životne dobi, prema onima koji su potrebni i da budu nositelji promjena. Nekad ne se neko tamo javi sa inicijativom. Ne, biti inicijatori promjena na tome putu. Da, preko ustanove, prvo dječji vrtić i nadam se ako Bog da, taj dječji vrtić širiti kao program po cijeloj Hrvatskoj, po cijeloj BiH, po cijelome svijetu, tamo gdje Zdenac djeluje. Na koji se način mogu uključiti u rad Zdenca svi oni koji žele? Pa imamo puno načina. Prvo, imamo strukturu Zdenca, članovi, volonteri i vanjski suradnici. Dakle, šta rade članovi? Pa oni su više posvećeni, ono, predani. Volonteri da svojim radom, svojim vremenom, u okviru svojih mogućnosti i vrijeme i molitvu i materijalnu potporu. I vrijeme služenje. I vanjski suradnici su redovito molitelji i podupiratelji novčano, materijalno. Tako da ima prostora, hvala Bogu, stručni ljudi, puno prostora ima za uključice. U svakom slučaju, postoji web stranica na kojoj mogu naći i kontakt. I Facebook, i web stranica, i Instagram, sve postoji. Samo se, ja bih ovdje rekla, najvažnije osjetiti tu želju za pomaganjem na ovaj način. Jer puno je udruga, puno je crkvenih zajednica, puno je drugih organizacija i sve su valjane. Ali bitno je tu razlučiti gdje ja želim, gdje osjećam u srcu da me Bog potiče i želi da ja ugradim sebe i ono i dio svojih dobara. Gdje ste sve vi bili u misijama? Gdje vam je bilo možda najteže? Gdje vam je srce onako vas najviše vuče? Gdje ste sada? To je pitanje koje mi često puta čak me znaju pitati gdje više voliš? Dođem u Venecuelu, pitaju me i gdje ti najvoliš biti? Ja kažem tamo gdje jesam. Kad sam u Hrvatskoj, volim Hrvatsku. Iako svaki dan sam povezana istovremeno i sa Afrikom i sa Južnom Amerikom. Jednostavno, istovremeno, jel? Pogotovo WhatsApp mi to omogućuje. Ja sam osoba tamo gdje jesam, tamo najvolim. Dok jesam. Da. Tako da nemam preferencija. Jednostavno imam to, Bog mi je dragi dao to zadovoljstvo da ne žalim za prošli, da ne sanjam puno o buduće, dan po dan živim, ali sa nekom uvijek imajući viziju budućnosti i živeći iz prošlosti. Ali sada, danas, ovdje. I to bi volila. Jer vidjela sam da je to ključ zadovoljstva i sreće. I voljela bi da to i prenijeti na druge, posebno one koji su u mom okruženju.
Koliko je vaš odlazak u misije i susret sa tim krajima svijeta promijenio u mene. Vama? Promijenio vas? Mene. Pa otvorio mi je jedan horizont puno veći, širi, upoznavajući druge načine življenja, druge kulture, a dosta sam ih upoznala, jer svi su ti narodi sa više etničkih skupina, različitih kultura, običaja. Pa dao mi je jednu širinu, dao mi je veću toleranciju i više nego toleranciju, u meni je stvorio prostore divljenja. Divljenja Bogu koji je tako velik i nesvatljiv i neobuhvatljiv i različit i dostupan svakom stvoru, svakom ljudskom biću. I to je nevjerovatno, ali svako ljudsko biće, makar i ne poznavalo Isusa iz Evanđelja, ima iskustvo Boga i klanja se na svoj način tome Bogu i nekako prepušta svoj, pogotovo ovi narodi Afrike i Južne Amerike. To su ljudi koji imaju tisuće problema i poteškoća, a nikad ne pričaju o problemima. Od njih sam naučila živjeti trenutak. Mislim, koliko se to može naučiti. Nisam baš osoba koja lako uči. Odnosno koja lako... Ali zaista jesam naučila. Jer u stvari problema nema. To su samo prilike kako se čovjek tome pristupa. Situacije, i od njih sam naučila kako pristupiti teškim situacijama. No, uvijek ima izlaz. Uvijek ima ruka koja sve to upravi. Daće Bog. Za sutra nemaju šta jesti, ali oni uživaju danas. I smiju se, i žive danas. Nekad i gladni, ali ne pričaju da su gladni. To sam naučila. I taj pristup vremenu. Recimo, taj stres. Nema stresa. Nema stresa. Valjda nema tehnologije do te mjere da stvara taj pritisak, tu užurbanost. To da se mora. I meni je to svakodnevni zadatak. Uzela sam kao da svaki dan svjesno pristupim danu na taj način. Jer ja moram stvarati tu naviku i mislim da ću je stvarati dok sam živa. Dobro bi bilo svakome od nas malo otići onda u misije. I zahvalnost. Zaista, to je velika kvaliteta ljudskog bića kad više vidi ono što milosti koje ima nego nedostatke koji mu trebaju. Hvala vam na ovome razgovoru. Evo, nadamo se da će i ovaj naš razgovor potaknuti mnoge da se uključe u Zdenac Milosrđa, daju svoj doprinos. Vama želimo puno uspjeha u daljnjem radu i želimo vam Božjega blagoslova. Hvala vama i hvala svim suradnicima, svim dobročiniteljima, svim kumovima, svim volonterima koji su kroz ovih 20 godina na način doprinosili u svojim, a puno ih je, tisuće ljudi je doprinijelo, da Zdenac živi, djeluje i čini dobra djela u domovini i svijetu. Dragi Bog, neka je nagrada. Ne da da nešto, nego da da sebe svakom našem suradniku. Hvala lijepa. Hvala njima, hvala vama. Poštovane gledateljice i gledatelji, bilo je to sve u emisiji Vidljivi tragovi. Do sljedećega puta u isto vrijeme. Lijep pozdrav!